Jure, Elon Musk je retweetao jedan kripto projekt ovo će eksplodirati, što ti misliš o tome? Wow, kakva tema, sad je puno čipo, dobio sam nekoliko poruka sa ovom tematikom i želim se s ovim baviti, ja, to ću ja sad malo editirati, uh, uploadati i tako dalje, ali pošto svi spavate, stavit ću video tek tamo uh, kroz jutro do podne da se objavi, tako da će vam iskočiti vjerojatno obavijest da je video upravo izašao taman kad se probudite do ručka. Međutim, naravno ako pratite kriptovalute i kripto teme, slobodno zapratite ovaj kanal ako još niste, jer ovdje obrađujemo apsolutno sve živo vezano za kripto Valute, naravno, ali sad je tema Elon Musk i poruke koje su mi ljudi slali, zato jer je njima netko rekao, pazite, njima je netko rekao da se priča, da je netko rekao, da je netko prenio, da je Elon Musk a, retvitao a, tweet od jednog kripto projekta i da će sad taj kripto projekt Ovaj, eksplodirati. I moramo sad stati, ono, doslovno stati, ledi, se, ledi sa se krvu žilama, a, zaista da postoje ljudi među nama koji u 2023. godini u vrijeme tehnologije, u vrijeme interneta, u vrijeme dostupnosti svega i svačega da neke stvari povjeruju crno na bijelo bez da sami provjere. Znači, ljudi, nije Elon Musk ništa retvitao, nije Elon Musk ništa repostao, nije Elon Musk niti jedan kripto projekt podijelio, pa onda kad neko vama dojavio, pa će sad baš to eksplodirati kad svi saznaju za to. Znači čovjek koji je vlasnik Twittera, čovjek koji kad nešto stavi isti tren deseci milijuna ljudi, vide isti tren ako je nešto zanimljivo se reposta, širi informacija u roku odmah, ne u roku deset minuta, nego u roku odmah je u cijelom svijetu proširena. Ali ne, baš taj neki vaš prijatelj je čuo da je tamo neko vidio da je Elon Musk nešto, nije ništa, znači kad vam netko kaže takvu stvar, znači laže vas, gleda vas u oči i laže vas, znači ili je Photoshop ili je očito needuciran, ono, potkovan znanje nula, pa mu je neko uvalio neki, uh, neki tweet od Elon Muska prepravljeni u Photoshopu, u Corelu, u nekom programu, pa je tamo to stavljeno, pa ste vi vidjeli sliku i mislite da je to zaista to. Znači, odajte na www.twitter.com, Odete na nalog od Elon Muska, na njegov pravi nalog i pogledate što je on to pisao, retvitao, i u 100% slučajeva ćete biti, iznenađeni kad dođete tamo i ne pronađete ništa. Ne u 95%, nego u 100% slučajeva. Znači, ljudi koji vam to govore ili su pokvarani pa vas lažu, ili su needucirani, a to je onda još opasnije. Znači, on, oni zaista misle da je, ono, vi ste došli s puta, došao je neko s puta i kaže vam, e, slušaj, tamo 200 km udaljeno odavde, neke dvi tete stopiraju. I sad ti misliš da u sebi, ono, jel one stopiraju ili ne stopiraju, znači tu ostaje mogućnost da li vas slaže ili ne, ali ovdje, jedna ovakva stvar, ljudi, odmah na internet, odmah na Twitter, provjerite i vidjet ćete da vas slažu, da vas slažu, jer Elon Musk nije ništa retvitao, znači nemojte se zalje, zalječati, nemojte se, onda će neko, ali onda ako je neko još kraćeg fitilja u glavi, pazite ovo, ovo moram pokazati, znači, Onda Pazite onda, neko ima, vi imate ljude koji odu na, na Elon Maskov ovaj nalog, odu tamo i onda vide ovdje neke objave, ništa on tu, ništa nije, ništa, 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 i onda ovdje vide da Elon Musk repostao od Starlinka, na primjer, objavu. Starlink je isto njegova kompanija. Onda idu još malo dolje pa vide da je šerao Teslu. A onda takvi, needucirani ljudi koji nemaju pojma uh, o životu, uh, u, u podsvijesti im je da su vidjeli na Facebooku da se reklamiraju skem kripto projekti, Starlink token, Tesla token, znači skemovi, sponzorirane objave, službeni nalozi, sve su skemovi, znači o tome smo pričali tisuću puta, i onda takva osoba koja je vidjela 20 puta skemove, Starlink token, Tesla token i tako dalje, ode na profil od Elon Muska i vide da je Elon Musk šerao, repostao nešto sa svoje kompanije Starlink ili sa svoje kompanije Tesla, na svom Twitteru i onda oni povežu 2 i 2 jer nisu dovoljno educirani da zbroje u čemu se tu radi i onda oni vama kažu, ej, ekipa Elon Musk je nešto repostao i uzet ćemo low na ovom projektu i onda vi zaletite se odete tamo na neki swap i kupite taj skemerski Uh, Starlink, kupite taj uh, skemerski Tesla token koji je podešen, naravno, sell, uh, sell tax 99.99%, ,99%. vi kupite 100 dolara, 200 dolara ili 1000 ako ste dovoljno ludi i ostanete bez svega. Ljudi, budite oprezni, ovdje su vam dva videa od sinoć kasno koja sam isto objavio, vjerojatno ste propustili i jedan i drugi, pa slobodno pogledajte, dajte jedan like, prokomentirajte i vidimo se već u idućem videu.